Došao sam u polikliniku Poliderma zbog svojih problema s aknama na leđima. Na internetu sam našao da ta poliklinika dobro rješava probleme s aknama, pa sam dogovorio termin s doktorom Kaliternom i nadam se da ću riješiti svoj problem. Liječenje akni na leđima je dosta otežano jer se obično radi o sistemnim promjenama koje su dosta izražene, te vrlo često primijenuti za antibiotikom, roakutanom, kontracepcijom koje nažalost ima određene nuspojave. Ako su blaži slučajevi, tada se primjenom dodataka koje ja preporučim za prehranu idu na recept. Isto tako sa prehranom, redovitim čišćenjem leđa mogu dosta dobro držati pod kontrolom. Upravo za čišćenje leđa izrazito efikasno se pokazao uzrežaj koji se zove Hydra Facial da dubinski očisti pore kožu u kombinaciji sa mehaničkim čišćenjem. Ono što ja pokušavam napraviti to je izbjeći tu sistemnu terapiju radi nuspojava koje sam napomenio. Velika novost i veliko olakšanje u liječenju akni na leđima je upravo primjena lasera i radiovalova. Zahvaljujući primjeni radiovalova i lasera, cilj je da se sa optičkom energijom kod lasera i elektromagnetskom uništi lojna žlijezda i izazove protuupalni efekt i na taj način potiče cijeljenje, to jest liječenje akne. Koristimo takozvane frakcijske lasere i frakcijske radiovalove. Kod jednog i kod druge tehnologije izazivaju se sitna mikroskopska oštećenja gdje se oštećuje lojna žlijezda, mijenja se oštećeni dio kože. Znači, princip djelovanja je isti, a koristi se različiti izvore energije. To možete usporediti kao da imate jedan zid gdje su oštećene pojedine cigle. Nećemo srušiti cijeli zid zbog toga, nego ćemo pojedine cigle zamijeniti s novo. Upravo ćemo to napraviti u današnjem video svjedočenju liječenja akni sa laserom. Prikazat ćemo liječenje sa frakcijskim laserom. Tretman je bezbolan, nema nikakvih komplikacija. Broj tretmana je individualan, 3 do 5 tretmana, radi se jednom mjesečno te se kasnije može održavati po potrebi. Ideja lasera je da uništim prvenstveno lojnu žlijezdu, da smanjim crvenilo, jer inače crvenilo samo po sebi ne prolazi ili traje godinama, da smanjim mašćanje kože i ono što je najvažnije, taj laser osim što liječi akne, ujedno ublažava i smanjuje ožiljke, tako da ne moramo gubiti vrijeme. Znači, ovaj laser se koristi upravo za aktivne akne i istovremeno za ublažavanje ožiljaka. Prije to bilo nije moguće, no kako bi bio bolji rezultat, savjetuje se kombinirati dubinsko čišćenje, prehrana, dodaci prehrane u kombinaciji sa laserskim tretmanima. Vrlo često dajem lokalnu terapiju volbjukinog spreja koji se nanosi na leđa kako bi se dodatno činile pore otvorene. Rezultati se ne vide odmah, vide se kroz par tjedana početni, no kako vrijeme ide dalje, oni su sve bolji i bolji narednih mjeseci. Konačni rezultati se obično vide 3 do 6 mjeseci od zadnjega tretmana. Danas ćemo prikazati prvi put u javnosti u svijetu liječenje akni sa takozvanim frakcijskim Q-switch neodimi jag laserom, što predstavlja izrazito velik napredak u liječenju akne. Također postoje brojne druge tehnologije koje ja koristim, spomenuo sam frakcijsko radiovalove, no stigla je još jedna najnovija tehnologija koja koristi laser u kombinaciji sa vakuumom, no to ćemo prikazati u drugom videu svjedočenju. Sada ćemo pogledati navedeni tretman sa Q-switch frakcijskim neodimim jag laserom i za par tjedana pogledat ćemo i uvjerit se u rezultate samog tretmana. Kad pogledamo leđa, onda vidimo da se nalaze brojni miteseri, nalaze se brojni ožiljci i crvenila. Sad ćemo napraviti tretman sa laserom gdje je cilj da se smanji crvenila, ožiljci će se ublažiti, iako to nije prvenstveno tretman za ožiljke, a će se u narednih mjeseci znatno popraviti. I što je najvažnija stvar, očekujem da se znatno smanje ovi miteseri i upalne promjene, jer laser će izazvati oštećenje te lojne žlijezde, smanjit će njenu veličinu i tako više neće nastati te upalne promjene. Naveo sam da treba oko 3 do 5 tretmana, tretman je bezbolan, leđa budu crvena, u principu ne treba bolovanje, treba se mazati samo sa jednim neutralnim losionom za njegu tijela. I to je u principu sve vezano za taj tretman. Rezultati se vide kroz naredna 3-4 tjedna prvi početni rezultati, te kako vrijeme ide dalje, sve su bolje i bolje izraženi. We'll be right back.
ovo što pokazujem prstom, ovu kao bijelu točkicu, to je jedna vrsta ožiljka koja se izrazito teško rješava, tipično nastaje kao posljedica diranja i kopanja sa rukama, puno češća kod žena, najčešće se nalazi u predjelu dekoltea i ramena. Inače, ovaj laser se pokazao kao izrazito efikasan upravo za uklanjanje ove vrste ožiljka. Vidjeli ste da je tretman bezbolan, rađen je bez anestezije, koža zostaje ovako na kratko crvena kao što vidite. Pitat ćemo baš gospodina na kraju da osjeti sam osjećaj tretmana, da kaže razliku prije i poslije tretmana po pitanju kakva je koža, da li je mekša, glađa, da li postoje kakve promjene. Znači, kad je napravio gospodin tretman, on sve što treba napraviti je samo da se može sa nilosinom koji ću ja popisat. A ono što bih volio napomenuti, ona mrežica koja se vidjela tijekom snimanja tretmana upravo prikazuje kako laser djeluje. Znači, svaka ta točkica unutar one mrežice izaziva oštećenje ispod kože, izaziva promjenu kože. Tako da ćemo sad vidjeti rezultate za mjesec, dva, pa ćemo vidjeti šta smo postigli sa ovim laserom. Nakon tretmana koji je trajao nekih 5 minuta, osjetio sam lagano peckanje unutar tretmana i za par mjeseci ćemo vidjeti kakav će biti učinak. Poštovani gledatelji, danas ćemo pogledati slike rezultata liječenja akne na leđima sa laserima, što je prije bilo nezamislivo, jer smo morali prije bez lasera koristiti isključivo antibiotike ili Roakutan. No ako ih možemo izbjeći zbog eventualnih nuspojava, onda bolje primijeniti laser. Kako bi bili što bolji rezultati, savjetuje se kombinacija lasera, izbjegavanje mlijeka, mliječnih proizvoda, šećera i druge određene hrane uz unos dodataka prehrane koje preporučujem. Nakon što pogledate slike, sami ćete se uvjeriti u ispravnost mojih tvrdnji. No u ovome trenutku, dok dajem izjavu za ovaj tretman, međuvremenom sam dobio još možda efikasniju metodu, takozvani uređaj Plexer, koji koristi plazmu, znači jedna kao munja ili iskra, koja najefikasnije na najbolji način uništava akne. Moram napomenuti da bilo tretmani sa laserom, bilo sa plekserom, osim što pomažu liječenju akne, izuzetno dobro djeluje da se ublaže sami ožiljci. Predlažem stoga da sami pogledate slike prije i poslije tretmana, te da se uvjerite ispravnost u moje tvrdnje. Hvala na pažnji i na slušanju.